Ja bih voljela da možda malo razumijemo o čemu je riječ. Dakle, bez obzira na rat koji je u Ukrajini, u Hrvatskoj zadesila katastrofa koja se zove potres i imali smo apsolutno nesposobnog ministra koji je morao završiti u zatvoru da bi naš premijer zaključio da će ga ipak razriješiti. Zamislite situaciju u kojoj bi on bio u Saboru, u kojem bi ga potvrdili i tek onda završio u zatvoru. Ja bih voljela da se to tako desilo, ali se nije desilo. Obnove nema. Obnove neće ni biti. HDZ je tog svjestan. HDZ se obnovom očito odlučio da se ne bavi, odnosno očito je odlučio naći nekog ministra na koji će svaliti svu krivnju i ovaj put se odlučio za menadžera. Ali između menadžera je mogao naći i nešto bolje. Da ne kažem da je u onom što sam imala prilike čuti u užem izboru bila jedna žena za koju mislim da bi neusporedivo bolje radila svoj posao, ali nisam ja u ulozi premijera pa da biram. Premijer ovim poručuje nekoliko stvari. Poručuje mogu što hoću, poručuje obnove neće biti i HDZ se pokušava amnestirati od svega toga, a sad ćemo za ministra naći ga izvan redova HDZ-a pa ćemo imati jednog paradnog ministra koji prije nego što je počeo i prije nego što će biti potvrđen u Saboru, nažalost, ja u tu vjeru u tih 76, 77 ili 78 ili više ruku koliko ima HDZ, vjerujem i ne sumnjam da će biti potvrđen, već unaprijed znamo koji su problemi tog ministra, koji će s tim kao utezima oko nogu startati. Ono što je poruka imenovanjem tog ministra, imamo opet jednog parednog ministra, HDZ želi zaista tu svoju nesposobnost upravljanja obnovom maknuti od sebe i možda i želi da se svjetla pozornice sa HDZ-ovog kadra prođe na nekakav drugi kadar. Ali ovaj kadar je izbor gospodina Plenkovića, prema tome nema amnestije.